Nakon što smo čuli tko su i što rade savjeti mladih, s nama je jedan primjer dobre prakse, to je Savjet mladih općine iz Bošnjaci, odnosno njihov predsjednik Dominik, predsjednik Savjeta mladih općine Bošnjaci. Dominiče, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama, hvala vam na pozivu i laska mi ova vaša rečenica. Hvala vam na pozivu. Hvala vam na prilici što ćemo se moći malo izreklamirati. Hvala vama, evo što ste pristali i došli. Za početak, Savjet mladih općine Bošnjaka ne postoji tako dugo, odnosno možemo reći da postoji tek od nedavno. Ko je inicirao pokretanje Savjeta mladih u Bošnjaka? Prije samog osnivanja Savjeta mladih ja nisam uopće bio upoznat da postoji nešto tako. Inicijativa je potekla iz općine, to jeste općinskog vijeća, odnosno predsjednika općinskog vijeća, i to je teklo vrlo glatko, moram priznati. I pozicija i opozicija u našem općinskom vijeću podržala je taj prijedlog. Vjerujem da je to zbog same naravi Savjeta mladih. Savjet mladih jeste općinsko tijelo, tako da je pod supervizijom općine, pod supervizijom je općinskog vijeća, predsjednika, načelnika, tako da tu nije bilo problema, a i moram reći da smo ekonomski stabilna općina, relativno stabilna općina, pa oko financijskih izdataka nije bilo problema, tako da je cijelo osnivanje Savjeta mladih teklo vrlo brzo i naišli smo na podršku od svih i mještana i same općine. To je jako lijepo. Ono što je još ljepše je da kod vas Savjet mladih nije bio samo nekakva parola, nekakvo tijelo koje tamo postoji, nego zaista radite jako puno. Možeš li nam reći što je do sada organizirao Savjet mladih u Bošnjacima? Pa, prvenstveno bih izdvojio da smo mi osnovali Savjet mladih u Bošnjacima. Postali smo nekakvi članovi, poslali smo životopise, nismo uopće znali o čemu se to radi. Ja sam, kao predsjednik, nisam uopće znao što je Savjet mladih. Pa smo ušli onako eksperimentalno u cijeli taj projekt, istraživali smo mnogo toga, čitali zakone, čitali povelje, da bi uopće saznali o čemu se radi. Nakon toga slijedio je najveći projekt do sad i u mom mandatu, vjerujem da je to zapravo vrhunac mog mandata, jeste osnivanje. Napravili smo brojne dokumente, brojne akte. To su programi za Savjet mladih tijekom 3-godišnjeg mandata, program za 1 godinu, poslovnik koji smo vrlo detaljno odradili. Tu je logotip koji možete vidjeti iza mene, tu je različita suradnja koja se uspostavila sa djelatnicima općine. Mnogo toga smo morali usustaviti. Osim toga, prostorija u kojoj se sad nalazimo nije postala na takav način i nju smo opremili, tako da ta nekakva infrastruktura, nekakvi akti, nekakva sama ta ideja Savjeta mladih je trebala nastati da bi mogli krenuti u nekakve daljne projekte. Ali sad evo imam priliku pa ću vam sad ispričati što smo odmah nakon toga krenuli raditi. Prva i osnovna ideja bila nam je istražiti položaj mladih u općini Bošnjaci, odnosno mnijenje čitave javnosti o položaju, o statusu mladih. I to nam je bila nekakva misao vodilja da na samome početku mandata odradimo nekakvo istraživanje i s obzirom da to još uvijek nije gotovo, na kraju mandata ćemo odraditi ponovno istraživanje da vidimo jesmo li pomaknuli za barem 1% bod taj položaj, taj status. To istraživanje učinilo se jako dobrom idejom i na koncu je ta ideja ostvarila se izvrsno, ja bih rekao, jer je toliko je prijedloga i toliko ideja za Savjet mladih je došlo na naše stranice, u samo to istraživanje, da smo na početku nismo morali razmišljati što ćemo raditi i kako ćemo raditi, već smo imali odmah recept što i kako trebamo. Naravno, puno ideja nije bilo ostvarivo, nije naša nadležnost, nije u našoj domeni, tako da mnogo toga smo samo proslijedili višim instancama, mi smo se bavili onim što možemo promijeniti, dio toga smo promijenili. Sljedeća ideja nam je bila da ljudi upoznaju naš savjet, taman je tu bio Kirba i Sveti Martin u Bošnjacima, odlučili smo napraviti veliku zabavu sa tamburašima i to je također uspjelo, ljudi su čuli za Savjet mladih i onda smo mogli krenuti u nekakve ozbiljnije i prave projekte. Prvi od tih projekata bila je podrška u organizaciji akademskog izložbe akademskog slikara koji nam je radio i ovaj logo, pa evo, odužio nam se na neki način. To je bio akademski slikar Mislav Lešić. To nam je bio prvi pravi projekt, tako da podržavamo i mlade naše umjetnike. U narednim godinama, danima, mjesecima, ne znam kada će se dogoditi, ovisi o ovoj cijeloj pandemiji, napravit ćemo i za naše druge umjetnike, to su pisci, to su književnici, imamo mnogo ideja. Sljedeći
projekt su nam bili projekti koje odrađuje općina. Tako da smo preuzeli dosta odgovornosti od naše općine. Prvo je to bilo Advent u Bošnjacima koji organizira župna zajednica zajedno sa općinom Bošnjaci, tako da smo mi zamijenili općinu, odradili smo to, uveli smo nešto novo, tako da je bila izvrsna suradnja sa župnikom koji nam je ustupio mnogo slobodnog prostora za rad. Bili su to štandovi sa hranom i nešto onako, ajmo reći, malo modernije. Napravili smo kao nekakvu kućicu za fotografiranje gdje smo najmili profesionalnog fotografa, tako da evo i u Bošnjacima u jednom malom mjestu doživimo nekakav dašak urbane sredine. Nakon toga dogodio se Noć muzeja. Krenuli smo sa likovnom kreativnom radionicom u sklopu Noći muzeja i tada smo se ugodno iznenadili sa posjećenošću. Naš muzej za Noć muzeja broji posjetitelja preko 1200, ali sada se pojavilo preko 300-tinjak djece koji su sudjelovali u toj radionici. Pripremili smo im različite slikarske tehnike, plastelin, ugljen. Radili su u različitim tehnikama, tu su bili kvizovi, tu su bile različite dječje igre, tako da roditelji koji su došli na Noć muzeja ostavili su kao u vrtiću te svoje mlade, tu svoju djecu i mi smo ih čuvali i pazili dok su oni uživali u čarima Noći muzeja. I to je stvarno bio jedan projekt koji nam je pohvaljen od samog organizatora Noći muzeja u cijeloj Hrvatskoj. Nakon toga odradili smo biciklijadu, što je meni posebno tema vezana, volim biciklirati, ali evo sklopili smo nekakav zdrav život, zdravo življenje, pa štednja novca ako se vozimo biciklom. Okupili smo također mlade, ponovno smo se iznenadili brojem sudionika, preko više od 60 sudionika je sudjelovalo na toj biciklijadi. Naravno, to nam je tad bio problem, za razliku od Noći muzeja, ali je počela korona. Tako da smo morali mnogo toga organizirati u skladu sa tim epidemiološkim i restriktivnim mjerama. Bila je policijska pratnja, dezinfekcije i sve, no odradili smo taj slogan naše biciklijade koju nadamo se da ćemo i ove godine moći ostvariti, jeste daj like, provozaj bajk. I iskustva sudionika bila su odlična i stvarno nam laska cijela ta organizacija. Bilo nam je stvarno drago što smo nešto uveli, a bila je atrakcija za selo, svi smo imali bijele šilterice, pa onako u konvoju policijska pratnja, svi su nas gledali, stvarno evo napravili smo nešto zanimljivo. Nažalost, pandemija je krenula sve jače i jače, morali smo obustaviti sav rad, obustaviti okupljanja, nismo ništa radili, ali o tome ću malo vam kasnije ispričati na koji način smo kompenzirali sve to. No, vratio bih se na projekte. Evo sad što se dogodio potres u Petrinji, ova prirodna katastrofa, nismo mogli ni tu sjediti, šutiti, promatrati pasivno, nego smo se aktivno uključili u sakupljanje humanitarne pomoći. S obzirom da se skupljalo na 2 mjesta u našoj općini, jedno je skupljala župna zajednica, odnosno Caritas, skupljali smo i mi s druge strane, ponovno ogroman odaziv i u prikupljanju hrane. Ponovno smo surađivali sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom, sa drugim udrugama, tako da smo i logistički, osim sakupljanja, osigurali smo i prijevoz do mjesta, do Petrinje, gdje smo izravno uručili unesrećenim osobama tu humanitarnu pomoć i stvarno nam je drago što smo mogli pomoći. U usporedbi sa nekim državama, donacijama, ovo je stvarno kap u moru, ali evo, na neki način i mi smo pomogli. Prikupili smo 3 kombija, velika kombija humanitarnih paketa što se tiče higijenskih potrepština, što se tiče prehrambenih potrepština. No sad bi se vratio na pandemiju. S obzirom da nismo mogli puno toga raditi, odlučili smo infrastrukturno se osigurati. Tako da smo ove naše prostorije, osim ovih banera, ovako malo smo ušminkali prostorije, kupili smo različite uređaje, veliki TV, klima uređaj, projektor, projektno platno, pisač i mnogo toga što nam što će koristiti za budući rad. Tako da smo veliki dio svog proračuna ove godine potrošili onako malo sebično, samo na nas, ali evo to je u najboljoj namjeri, jer uistinu nismo mogli organizirati ništa što bi okupljalo mlade, a to nam je glavni cilj, okupljanje mladih. Osim toga, sudjelovali smo u radu općine, s obzirom da je savjet mladih, ja kažem, tribun u cijelom tom općinskom vijeću, iako nemamo pravo na veto, puno toga možemo reći, možemo predlagati, možemo izraziti svoje mišljenje, tako da smo u nekoliko navrata pisali
različite prijedloge općinskom vijeću. Neki od tih prijedloga su bili i usvojeni, neki od tih prijedloga će i biti usvojeni, tako su nam barem obećali. I na to smo ponosni. Pa pisali smo prijedloge, pisali smo različite pamflete, manifeste, igrali smo se politike, željeli smo unaprijediti položaj. Jedna od tih inicijativa što je meni vrlo bitna jeste biciklistička staza između Županje i Bošnjaka, jer velik je promet na toj relaciji. I ako to sad gledamo, to može ekonomski poboljšati položaj jedne i druge zajednice, fluktuacija, tako da ljudi, tako da smo na neki način predlagali i to se usvojilo i to u budućim projektima ide. Ono što nam je odmah usvojeno jeste unapređenje školskih igrališta, već se uredilo jedno kod škole, to su sad školske sprave, to jest sprave za djecu koje su sigurne za igru, koje su didaktički i metodički dizajnirane, koje su stvarno sad suvremene i nove, za razliku od onih prošlih koje su bile i estetski loše. Sada smo doveli na neku novu razinu, evo pobrinuli smo se. To je mala stvar za cijele Bošnjake, možda čini se sasvim nevažno, ali evo mi smo ponosni na ta naša djelovanja. Što se tiče još od rada, surađivali smo sa različitim udrugama, sa različitim organizacijama, uskakali smo u pomoć kako god možemo, s našim prostorom, s našim resursima, s našim ljudima i mislim da bi to od projekata, znamo da je malo, ali evo krivit ćemo ovaj put koronu što smo tako malo radili. Nemojte uopće govoriti da je malo, mislim da ste napravili stvarno izniman posao i prije ove pandemije, ali i tijekom pandemije. Mislim da možete biti iznimno ponosni, jer kao što ste i sami rekli, ne znaju puno mladih uopće da postoje savjeti mladih, ali u sredinama u kojima oni zaista djeluju onako kako bi trebalo, onako kako vi djelujete, mislim da mogu biti velik doprinos zajednici općenito, ali i mladima. Puno ste puta spomenuli i udruge, ali i samu općinu. Znači da je vaš odnos s općinom jako dobar. Kakav je odnos s ostalim udrugama, ali kakav je odnos s ostalim savjetima mladih u okolici, a onda i na nekoj razini županije? Pa ponovno sad evo na vaše posljednji dio pitanja ću se prvo obratiti. Nikakav. Nažalost nismo uspjeli uspostaviti nikakvu suradnju sa županijom niti sa drugim savjetima, iako nam je to bila glavna ideja u našem programu koji smo napisali. To je nešto što je i nama u interesu i vjerujem u interesu općine, da se mladi povezuju i da je to jedan od privilegija članova savjeta da mogu putovati, da mogu upoznavati nove ljude. No zbog cijele te pandemije, zbog cijele te situacije, nismo mogli organizirati projekte koji su vezani samo uz naš savjet, tako da nismo mogli ni razmišljati da uključimo i druge općine i druge županijske savjete. Tu se pojavila i nekakva koordinacija Savjeta mladih Republike Hrvatske u kojoj smo pokušali stupiti. Za sad bezuspješno, nadamo se da će i to uroditi plodom nakon nekog vremena kad završi cijela ova situacija. Što se tiče suradnje, da dokažemo da jesmo za suradnju, da nije to samo nekakva izlika zbog korone, surađujemo sa općinom. Mi moram priznati sa načelnikom općine, imamo izuzetno dobru suradnju koji je uvijek tu, s njim možemo komunicirati u bilo kojem trenutku i za sada podržao je svaku našu ideju. Mislim, nije se dogodilo ništa što nam je odbio, nastoji nam pomoći i financijski i pravno. Mi nismo upoznati sa zakonima, nismo upoznati sa načinom rada na koji to ide. Polako se sad već upoznajemo, sad dobivamo ipak nekakvo znanje, upijamo, ali za sad su tu i načelnik općine i radnici općine koji nam izlaze u susret uvijek. Što se tiče drugih udruga, ja sam član dobrovoljnog vatrogasnog društva, tako da sam s njima napravio nekakvu poveznicu. Uski je to djelokrug suradnje između jedne i druge strane, ali evo, na primjer, humanitarna akcija, DVD nam je ponudio logistiku svu, kombi vozilo, ljudstvo i slično. Što se tiče župne zajednice, suradnja je izuzetno dobra, sa župnikom surađujemo vrlo dobro, bez ikakvih trzavica, pogotovo oko ovih organizacija kao što je Advent, to je izuzetno velik projekt u koji ulazimo, tako da i njemu pomoć je dobro došla i nama je stvarno čast što možemo pomoći župnoj zajednici. Surađujem, evo, i prekidam, sjetio sam se sad i muzeja u Bošnjacima s kojim također surađujemo, tamo smo kao svojevrsni vanjski suradnici i ne organiziramo samo projekte za noć muzeja, već se to proširilo na
još na viši nivo suradnje u kojima vrlo često sudjelujemo u cijelom tome projektu Šumarskog muzeja u Bošnjacima. Iznimno mi je drago da ste u jednoj zajednici koja zaista i potiče mlade, ali i potiče rad za mlade i s mladima. To je iznimno potrebno, a drago mi je da to kod vas i postoji. Da, pandemija nas je malo zahvatila, zato smo i nas dvoje danas preko Zooma, ali imate li kakve planove za budući rad? Što planirate? Naravno da imamo planove, to možda zvuči nadobudno, imamo ih toliko da ni sami ne znamo kako i kada ćemo provesti, jer nismo mnogo toga uspostavili do sada, mnogo toga nije odrađeno do sada zbog pandemije ili zbog tromosti, jednostavno nismo bili spremni uključiti se u nekakve velike projekte. Sva ta daljnji projekti ovise o pandemiji, tako da moramo osluškivati taj bil toga virusa i uključiti se kad to budemo mogli. Za sada i ono osnovno jeste biti glasnik i zagovaratelj mladih u našoj općini. I truditi se, ja znam da to ne može tako lako ići, ali poboljšati položaj i život mladih u našoj općini Bošnjaci, pa makar to bilo sitnim malim koracima, doprinijeti u tome radu, doprinijeti u radu općinskog vijeća, davati nekakve suvisle, konstruktivne prijedloge, kritizirati ako nešto treba. To će nam biti prva i osnovna zadaća i dalje. No, evo, spomenuli ste suradnju sa drugim savjetima mladih, sa županijom. To nam je isto jedan od projekata budućih, jeste povezati se sa tim savjetima, sa županijama, sa gradovima i stupiti u koordinaciju. Osim toga, velika nam je želja, s obzirom da je veliki broj članova, odnosno članica savjeta, veliki broj članica imamo i visoko su obrazovane ili idu na fakultet, pohađaju studije. Želimo organizirati različite edukativne tribine, predavanja koja su vezana uz život mladih u ruralnim krajevima ili uz život mladih općenito. Ja sam student pedagogije, tako da sam u kontaktu sa svim tim profesorima koji su izrazili želju da bi došli u Bošnjake, da bi održali različita predavanja na raznovrsne teme. Prva tema koja je trebala biti na spisku ovo ljeto bila je slobodno vrijeme mladih, koje je izuzetno bitno za razvoj i za cjelokupni život. Tako da, evo, to nam je nekakva ta edukativna komponenta koju želimo uvesti u taj život općine. Osim toga, želimo organizirati razne kratkotrajne tečajeve, to svi žele plesati, žele učiti nove jezike, nešto novo u tehnologiji, tako da i to je isto logistički jednostavno za ostvariti, ali evo, ova pandemija nam to malo ruši sve te planove. Osim toga, promicali bi dalje zdravi život, ova biciklijada bi se nastavila, ali ne bi samo to bila biciklijada, različite sportske aktivnosti, turniri u stolnom tenisu, košarci, nogometu, sve nam je to u planu, ali da ne bi se samo bavili sportom i učili, organizirali bi zabavne aktivnosti, prvenstveno tu su različiti pub kvizovi, društvene igre, gledanje različitih filmova. Imamo puno ideja i puno toga možemo provesti. Znamo kako, znamo kada, samo evo trebaju se ostvariti pravi uvjeti. Jedan od projekata koji bih najavio, koji je do sada meni vrlo bitan u Bošnjacima, već nekoliko desetaka godina postoji malo nogometni turnir koji je sada došao na svoj najniži nivo, toliko je malo posjetitelja, toliko je malo ekipa da bi to povećali, promijenili bi cijelu strukturu toga, okupili bi sve ove aktivnosti koje smo do sad radili, napravili bi nekakav event za Bošnjake koji bi bio posjećen od drugih sela, drugih gradova, okupili bi različite discipline uz popratne zabavne sadržaje, tako da nam je to sad za ljeto nekakav projekt kojem se nadamo da ćemo moći ostvariti, ali evo kako je krenulo, novi soj se pojavio tog britanskog nekakvog virusa, tako da ne znamo što slijedi. Mi entuzijastično, možda pomalo naivno organiziramo, planiramo, radimo nekakve projekte, skice tih projekata u nadi da će se to sve moći ostvariti, ali evo, vidjet ćemo što nam vrijeme nosi. Čestitam vam i na vašem dosadašnjem radu, želim vam puno sreće u budućem radu. Nemojte izgubiti volju, hvala vam što radite i za mlade Bošnjaka, onda nekako se nadam da će se to preliti i na mlade ostalih područja, odnosno naših područja. Hvala vam puno, Dominiče, što ste odvojili vremena za nas, samo tako naprijed. Hvala također svima vama koji nas gledate. Samo da budemo apsolutno transparentni, ja sam također kontaktirala i Savjet mladih grada Županje, oni mi nažalost nisu odgovorili,
ali ne odgovaraju baš previše ni na nekakve zahtjeve i potrebe mladih posljednjih godina, tako da nisam očekivala ni da će se sada odazvati. Nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo, prije svega edukativno, da sad znate što su, tko su i koliko zapravo puno iz ovog primjera što smo sada čuli i vidjeli mogu raditi savjeti mladih. Ostale teme Mlade ure možete pogledati upravo na ovom YouTube kanalu, a više o samom projektu u sklopu kojeg se nastaje i radi Mlada ura možete saznati u opisu videa. Do gledanja!